Gospodarstvenike grada Preloga, ali i cijele Međimurske županije, grad Prelog već niz godina okuplja na gospodarskom forumu grada Preloga. Epidemiološki razlozi stavili su ovu prepoznatljivu manifestaciju ove godine na stranu, a i gospodarstvenici Preloga teško da razmišljaju o slavlju. Misao vodilja ove cijele godine je kako preživjeti. Osim problema gospodarstva, Prelog je ove godine ostao uskraćen za brojna događanja na svom području. Umjetnost, kultura, itekako su pogođeni korona krizom. Cijeli Prelog živi nekim usporenim, nestvarnim ritmom. Grad Prelog je u okviru svojih mogućnosti kroz cijelu godinu pokušao izaći u susret gospodarstvu. Zbog epidemije bolesti COVID-19, koja je sredinom ožujka zahvatila cijeli svijet, pa tako i našu državu, Vlada Republike Hrvatske u cilju sprečavanja širenja bolesti donijela je niz radikalnih odluka kojima se privremeno ograničio pa čak i potpuno obustavio rad pojedinih djelatnosti na području Republike Hrvatske. Zbog pada gospodarske aktivnosti javila se potreba pomoći gospodarstvenicima koji djeluju na području grada Preloga. Na 17. sjednici gradskog vijeća u 5. mjesecu ove godine vijećnici grada Preloga jednoglasno su podržali dvije važne dopune odluka. Prva dopuna odluke o komunalnoj naknadi. Ovom dopunom odluke grad Prelog potpuno je oslobodio plaćanja komunalne naknade one gospodarstvenike kojima je djelatnost privremeno obustavljena. Ugostiteljski objekti koji su djelomično obavljali svoju djelatnost oslobođeni su plaćanja komunalne naknade u visini od 80%. Dok su ostali gospodarstvenici zbog otežanih uvjeta poslovanja za vrijeme trajanja epidemije COVID-19 djelomično oslobođeni u iznosu od 30%. Druga dopuna odluke o porezima grada Preloga. Ovom dopunom odluke određene pravne i fizičke osobe čija je djelatnost bila ograničena ili obustavljena potpuno su oslobođene plaćanja poreza na potrošnju i poreza na korištenje javnih površina. Sve grupe gospodarstvenika gore spomenute s područja grada Preloga našle su se u vrlo teškoj situaciji. Neke firme su privremeno potpuno ili djelomično obustavile rad. Posebno je bilo teško našim izvoznicima nakon zatvaranja granica europskih država. Veće firme bilježe pad prihoda od 75% u travnju, 50% u svibnju. Tek u srpnju gospodarstvo se diglo na uobičajenu razinu. U tom vremenskom periodu smanjene gospodarske aktivnosti Vlada Republike Hrvatske mjerama financijske pomoći omogućila je likvidnost i kontinuitet u poslovanju gospodarstvenika. I najvažnije, sačuvala je mnoga radna mjesta. Gdje je u cijeloj priči gospodarstvo Preloga? Kako su se obrtnici, gospodarstvenici nosili i kako se nose sa krizom? Dobro je pitanje kako preživjeti ova vremena. Moramo napraviti odmah jednu razliku. Prije svega bi pozdravio dobrodošle mjere koje su u 3. mjesecu bile lansirane van od strane vlade. I napominjem da je i obrtnička komora aktivno sudjelovala u donošenju tih mjera. Sam predsjednik gospodin Dragutin Ranogajec je dao svoj doprinos svojim razmišljanjem. I same te mjere su dobro došle, ali za same obrtnike nisu toliko nisu dotaknule same obrtnike koliko su dotaknule firme, pogotovo firme koje su u državnom vlasništvu, koje su u vlasništvu lokalne samouprave, jer znamo i sami da je došlo do smanjenja obima posla i sama vlasnici državne firme je državna i sama država je aktivnije mogla pomoći svojim djelatnicima, lokalna samouprava na isto takav način, a obrtnici su se tu malo morali snalaziti sami. Dodatni teret obrtnicima stvaraju neke stvari koje eventualno nisu na dobroj mjeri razriješene. Sama činjenica da bolovanje oboljelih osoba od COVID-a mora financirati sam obrtnik, što nas dovodi u situaciju da teoretski moguće da djelatnik bude 40 ili sam obrtnik bude 42 dana na bolovanju, što pokriva sam iz svojih sredstava. Neke druge stvari su isto značajne, na primjer mjere koje se donose,
recimo sad ne možemo u isti kof stavljati trgovačke lance, trgovačke centre, koji, gdje vidimo i sami, je velika migracija ljudi, dnevna migracija ljudi, veliko okupljanje ljudi. I mjere se donose na osnovu viđenja takve situacije. Sam obrtnik, uzmimo primjer neki mesar ili trgovac, on može sam raditi u svojoj prodavonici, u svojoj mesnici ili sa pomoćnikom nekim, gdje mu je prostor od recimo 6 metara dužinski, gdje on može održavati razmak, ali se mjera koja se donose na trgovačke lance isto odnosi i na ove naše male. Većinom su to obrtnike koji imaju male radnje. U ovo jako, jako čudno vrijeme, znači u vrijeme te naše korona krize, pa ja bi se recimo okrenula na te nekakve poticaje, znači naravno koristili smo sve ono kaj je bilo moguće koristiti. Znači kod prvog zatvaranja koristili smo mjere sufinanciranja za naše zaposlenike, jer naravno dok smo se zatvorili nismo mogli imati nikakve prihode, niti naravno isplaćivati plaće. Uz to grad nas je oslobodio djelomično od plaćanja komunalne naknade, na čemu im naravno zahvaljujemo. Međutim, mislim da ćemo svi još jedan put morati isto tako predavati zahtjeve, jer vidimo i sami da dalje ne ide. Moja intencija je bila jednom prilikom isto tako da se ukinuje porez na potrošnju, međutim u tom trenutku dobila sam negativan odgovor na to. Međutim, ja i dalje inzistiram na tome zbog toga jer ima gradova i županija koje su to napravile. Zbog toga jer, evo, jednostavno pitanje je u kolikom broju budemo mi u stvari svi skupa opstali. Od države se očekuje puno. Ima i dobrih stvari, ali ima i stvari koje smetaju. Mjere gospodarstva koje su bile su nam dosta pomogle, baš zbog tih razloga što nismo mogli isporučivati robu na gradilišta, ali je koristili smo samo mjere one plaće radnika. Ali to su neke stvari koje smo mi sve vratili u 7., 8. i 9. mjesecu. Odgođeno plaćanje PDV-a i doprinosa koje su sve na nama došle na naplatu u 7., 8. i 9. mjesecu. Jedina zamjerka što je možda trebalo taj period možda malo još produžiti, ne samo na 3 mjeseca. Jer tamo na tom trenutku kada smo se mi počeli malo oporavljati, u tom trenutku su došle na naplatu naši i redovne obveze poslovanja tvrtke i još dodatne koje smo bile odgođene. To je bilo tako i sa strane države i od strane banaka. Ja bih se okrenula trenutno na pomoć koju nudi konkretno naša država. Međutim, moram reći da sam više nego razočarana iz razloga jer se u stvari nas, ugostitelje, firme koje se bave s turizmom, stavili su nas u jednu šahmat poziciju. S time da je donesena mjera, kada vi imate pad veći 40%, u tom trenutku vi možete zatražiti pomoć za sufinanciranje plaća. Međutim, ima tu unutra jedna caka, a to je da vi u stvari ne smijete nikome dati otkaz kao tehnološki višak. Znači, mi smo sad u situaciji kad smo sad već 2 mjeseca za redom imali pad, ali nažalost ne još 40, nažalost, sad velim ne nažalost. Međutim, i 38, odnosno između 35 i 38% je užasno veliki pad za nas, s time da smo mi od ljeta, praktički kad smo povećavali broj ljudi, zaposlili nekih 40 ljudi i sad mi u stvari imamo 40 zaposlenika za koje još uvijek ne možemo tražiti sufinanciranje, a s druge strane nikome ne možemo dati otkaz. Jer ako se nekome da otkaz kao tehnološki višak, znači mi automatski gubimo pravo za sve naše ostale zaposlenike tražiti naknadu. A s druge strane, najvjerojatnije svakome je jasno da niko od radnika neće samovoljno otići, jer opet s druge strane nema pravo na naknadu na Zavodu za zapošljavanje. Znači, upali smo u jednu, kako bi to rekla, znači baš smo u šahmat poziciji, znači gdje doslovce ne brimo napraviti ništa, ali doslovce ništa. Znači, nemamo pravo na naknadu, nemamo pravo nikome dati otkaz. Znači, po mojem nekakvom skromnom mišljenju, s obzirom na ovu trenutnu situaciju, po meni bi definitivno bilo najbolje, s obzirom i na situaciju koja je epidemiološki jako loša, za nas bi bilo najbolje da nas se zatvori. U ovoj situaciji pogođenim koronavirusom za hrvatsko gospodarstvo, da bi se obrte sačuvalo adekvatno i se pomoglo,
Država bi morala pomagati znatno izdašnije i postupati znatno obazrivije. Potrebno je interventno odlukom Vlade Republike Hrvatske izvršiti fleksibilizaciju radno-socijalnog zakonodavstva, znači omogućiti poslodavcima preraspodjelu radnih zadataka i radnih mjera, preraspodjelu radnih sati i slične stvari, znači gdje se napravi jedna fleksibilizacija radnih mjesta, što je obuhvaćeno ugovorom o radu i u ovom trenutku se tu ne može intervenirati. Znači nije na odmet spomenuti još da se javni sektor u ovim nesmiljenim vremenima nije ničeg odrekao. Teret ove svjetske pandemije morali bi svi u istoj mjeri trpjeti, kako realni sektor, tako i javni sektor. Vlada Republike Hrvatske ipak je osigurala i osigurava pomoć gospodarstvu. 2020. godina je specifična godina. Za poslovanje, za život, ali i za borbu za život i preživljavanje. Kako poduzetnika, tako nas, odnosno svakog ponaosob. 2020. godina krenula je dobro. 17., 18., 19. bile su godine gospodarskog rasta, godine gospodarske revitalizacije Republike Hrvatske i godine u kojoj su svi gospodarski parametri rasli. Te tri godine nudile su perspektivu da ćemo u novoj financijskoj omotnici Europske unije doživjeti u sljedećih nekoliko godina toliko očekivani gospodarski rast od planiranih i željenih 5%-tnih poena. COVID i ine druge prijetnje koje su se nadvile i nad gospodarstvom i nad sveukupnim životom poremetile su planove. Naša je želja da 2020. godinu vi, prvenstveno, uz pomoć Vlade Republike Hrvatske prebrodite uz što manje gubitke. Da već 2021. proljeće 2021. dočekamo spremni za novi gospodarski uzlet, za novu gospodarsku revitalizaciju i našeg Međimurja, sjeverozapadne Hrvatske i cijele nam Hrvatske. U tome Vlada ima svoje planove. Mi smo uspjeli osigurati tri vrlo izdašna izvora financiranja, uključivo i državni proračun, kojima ćemo pomoći svakom ponaosob, od radnika, poslodavaca, svih onih koji na bilo koji način sudjeluju u razvoju gospodarskog, kulturnog i inog drugog aspekta života, da već početkom 2021. vratimo nadu i optimizam da će opet jednog dana, ne znamo u ovom trenutku kada točno, se vratiti 2019. a nakon toga i dobra platforma za gospodarski rast u nekoliko sljedećih godina. Svi smo u očekivanju cjepiva. Cjepivo je danas nada da ćemo pobijediti COVID prijetnju i da ćemo ponovno vratiti se ne samo u normalni gospodarski život, već da će nam djeca ponovno normalno u školu, da će nam roditelji ponovno moći u šetnju i život vratiti u potpunu normalu. Poduzetnici koji u ovom trenutku prolaze posebne izazove, njihovi radnici koji moraju dati svoj doprinos, mi koji smo u segmentu javne ili državne službe na bilo koji način, moramo biti odgovorni, pridržavati se svih projiciranih mjera, biti odgovorni ne samo ponaosob, već biti odgovorni u zajednici u kojoj živimo i zajednica u kojoj živimo na neki način će to vratiti. Ovaj gospodarski forum, iako u online produkciji, šalje vrlo jasnu poruku. Za sjeverozapadnu Hrvatsku, za Međimursku županiju, za grad Prelog, gospodarstvo je prioritet broj 1, na tome ćemo inzistirati, na tome ćemo ustrajati. Iako je Međimurska županija i nama susjedne županije po čemu prepoznatljiva u Hrvatskoj i u regiji šire izvan granica Hrvatske, to su poduzetnici, poduzetnička aktivnost i inkubacija, odnosno stvaranje novih kvalitetnih radnih mjesta. Gospodarstvenici Preloga unatoč krizi djeluju i rade, svatko sa svojim problemima i svojim komentarom na krizu. Tvrtka Eurobeton stvarno ove godine 2020. normalno radi, normalno posluje, izuzev par
nedostataka ili par problema koje je bilo početkom trećeg mjeseca, znači prvog vala koronavirusa. Znači, mi smo prošle godine tvrtka Eurobet imala rast od 81% i na temelju tog rasta i potpisanih ugovora za 2020. godinu mi smo se pripremali za još veći rast ove godine. Međutim, i na temelju toga smo i primili 30 novih djelatnika i plan je bio 20 novih djelatnika primiti u 2020. godini. I stvarali smo određenu zalihu da bi mogli odgovoriti na potrebe tržišta u 2020. godini. Međutim, u početkom trećeg mjeseca došlo je do određenih problema i zatvaranja privremenog, što su neke građevinske firme iskoristile za zatvaranje gradilišta, i automatski smo im bili prisiljeni smanjiti isporuku naše robe na gradilište, i to je smanjilo i rast tvrtke u omjeru koji je trebao biti. Mi predviđamo, znači, do kraja godine da bi tvrtka trebala da opet biti, imati, bilježiti rast od 32% na godišnjoj razini. To je dobro, ali daleko od onoga što je bilo planirano temeljem ugovora koji su bili potpisani ranije 2019. godine. U drugom valu ljudi su kod nas bili dosta neodgovorni što se toga tiče. Jako je se puno išlo po privatnim druženjima, zabavama, proštenjima, po kafićima, znači navika je nekog djelatnika naših nakon posla svrate na gemišt ili na to. Jednostavno, to su ta druženja koja su uzrokovala širenje virusa. Zajedno putuju na posao. Neki se čak nisu ni pridržavali mjera da u autu, kako su više ljudi, da nose maske. I tu je došlo, znači u jednom periodu su čak do 20 djelatnika ostajalo u samoizolaciji. Što u samoizolaciji? Što su bili pozitivni, su morali izreći na mjera samoizolacije, su bili u kontaktu sa zaraženima. I još uz redovna bolovanja koje imamo u redovnom poslovanju 5 ili 6 djelatnika, to je dosta djelo. Za nas koji imamo sad trenutno 83 djelatnika, kao vam četvrtina zaposlenih odsutno, to jako djeluje na, ne samo što, što će to stvariti neki dodatni trošak tvrtke, nego nismo mogli najaviti neki proizvod koji smo mi mogli, bili u mogućnosti prodati. Evo, to je bilo jedino nedostataka. Mi imamo sreće što smo radili, što radimo za elektroindustriju, a to je proizvodnja električne energije koja je svugdje u svijetu strateška industrija u svim državama, tako da mi nismo baš previše osjetili krizu na način da bi nam se stornirala narudžbe ili bilo smanjenje bilo kakvih narudžbi. Tako da relativno dobro smo prošli. U četvrtom mjesecu je bio malo problem kad nije moglo se obavljati izvoz, ali to se relativno brzo sve skupa sredilo. Tako da ove godine smo čak i povećali broj zaposlenih i u prvom valu nismo imali nekih velikih problema. Sad u ovom drugom valu postoje neka mala bolovanja, ali nadamo se da će se s odgovornim ponašanjem i praćenjem mjera sve to skupa nekako srediti i dobro završiti. Komet radi dosta složene proizvode. Mi smo a dobavljač Siemensu i Končaru, znači dvijem svjetskim firmama, i proizvodimo stvarno velika kućišta transformatorskih kotlova koji idu doslovno po cijelom svijetu. Nema praktički kutka na zemlji gdje nije naš trafokotao otišao. I to su veliki objekti od preko 50 tona i komplicirani, znači koji iziskuju stvarno veliko znanje i ljudi i strojne obrade i tehnologije, i stvarno radimo ono. Puno njih ne zna da zapravo to uopće postoji. Međutim, treba znati da je tu Međimurje zapravo najjači europski bazen u proizvodnji tih transformatorskih kotlova. Ipak glavu, kao i u nogometu, treba dići prema gore. Pregled igre, u ovom slučaju pogled u budućnost, je itekako važan. Više od 15 milijuna kuna uloženih u proširenje gospodarske zone Sjever dokaz su da će Prelog spreman dočekati vrijeme oporavka. Pa u godini koja je iza nas, godina koju bi najrakši svi zaboravili, gospodarski gledano grad Prelog ipak je napravio jedan iskorak, i to dobar iskorak, znači uređenje komunalne infrastrukture gospodarske zone Sjever, onog novog proširenog dijela u ukupnoj veličini nekakvih 16 hektara. Mislim da je to projekat vrlo bitan i važan za daljnji razvoj Preloga.
gospodarskog dijela i naravno to se vidi i reflektira na interesu ljudi, mladih obitelji za dolazak u Prelog kod prodaje individualnih parcela za stambenu izgradnju. Ulaganje u komunalnu infrastrukturu ukupno će biti preko 13 milijuna kuna i to je dokaz da i ovim teškim vremenima radimo, želimo taj gospodarski razvoj i puno planova imamo, imamo puno investitora koji eto pripremaju projekte za daljnji gospodarski rast Preloga, od trgovačkih centara do fotonaponskih centrala za proizvodnju energije, a isto tako želim istaknuti da najveća investicija ovoga trenutka je izgradnja kanalizacijskog sustava aglomeracije Donje Dubrave koji ide, doduše otežano, ali ide, radi se i mislim da sa početkom izgradnje Prelovske zaobilaznice, gospodarska zona Sjever, ova koju nadograđujemo, vrlo brzo će se napuniti. I gospodarstvenici Preloga imaju svoje planove. Sljedeće godine imamo u planu veliku investiciju. Nadamo se da će sve ići po planu. Tu s gradom dosta dobro surađujemo. Imamo već, pri kraju smo sa dobivanjem građevinske dozvole, tako da nadamo se da će to biti dobro. Nema nekih poticaja trenutno za investicije, ali nadamo se da će i to se pokrenuti, da će se ipak probati više ulagati u tu industriju koja bi ipak morala nositi razvoj za razliku možda od spašavanja loših firmi ili ulaganja u turizam, tako da se nadamo da će ipak nešto ove godine biti. Ako kad mora krenuti, onda valjda dok je najgore. Ne znam zbog čega to tako spada, ali mi već dugi niz godina govorimo da ćemo ići u proširenje našeg objekta, međutim, eto, nikak da se to pokrene. Ove godine, eto, počeli smo s nadogradnjom objekta. Moram reći da ne zahvaljujući našem ugostiteljstvu, znači i nekakvim prihodima iz ugostiteljstva, znači naš direktor Dražen Gregoraš, praktički on, kao, isto kao što je napravio prvi objekat, znači on ima drugu firmu, to su elektroinstalacije i praktički s tom firmom, odnosno od prihoda koje je napravila ta firma, u pravilu gradi dodatni objekat, znači proširujemo praktički za 100% naše kapacitete, s time da idemo i na povećanje zvjezdica, znači to će biti luksuznije sobe. I eto, vjerujemo i nadamo se da će ova kriza proći. Bile su mnoge krize koje su došle i prošle. Mi smo ljudi koji uvijek razmišljamo pozitivno i ja sam uvjerena da i većina ljudi razmišlja pozitivno i da će proći još i ovih 3-4, pa nek bude i 5 mjeseca, da će doći to cjepivo, da će se sve skupa nekako posložiti i, ovoga, i da mi ponovno možemo dalje krenuti, da mi možemo našim ljudima ponuditi još nešto više, da se konačno možemo početi baviti s onim o čemu smo stalno razmišljali, a to je da bi to bila destinacija za sportaše. Znači, s dogradnjom ovih 25 soba, znači mi bi došli do nekakvog kapaciteta skoro 50 soba. Znači, već s tim kapacitetom vi možete imati do 100 ljudi, što je jednostavno neophodno ako se želite baviti tim nekakvim sportskim turizmom, znači pripremama i sličnim stvarima koje u stvari, o čemu mi u stvari uvijek razmišljamo i o čemu maštamo. Znači, da bi Prelog postao taj jedan sportski centar, znači s nama na čelu, s ponudom toga kapaciteta, znači s nogometnim igralištem koje ima grad, s prekrasnim jezerom, znači gdje možemo isto tako, kao što smo i prošle godine krenuli s veslačima, zatim naša velika dvorana gdje se isto tako mogu napraviti pripreme i rukometaša i ne znam, i svih ostalih sportskih aktivnosti. I eto, ja vjerujem da nakon ove krize da će sve to biti izvedivo, da ćemo sve to na neki način pokrenuti. Gospodarski forum samo je odgođen za neka bolja vremena.
Grad Prelog nada se da će već početkom sljedeće godine uspjeti okupiti gospodarstvenike Preloga i pomoći im savjetima, razgovorom. Nadamo se da će već početkom sljedeće godine prevladati problemi odlaska radne snage, malih plaća, borbe sa zakonskim i poreznim promjenama. U tu borbu Prelog će krenuti sa razvijenim poduzetništvom i obrtništvom, kvalitetnim gospodarskim zonama, poduzetnicima koje krasi poduzetnički duh i marljivost. Priča o gospodarstvu Preloga sljedećom prilikom počet će dobro poznatom rečenicom. U Prelogu je kroz stoljeća postojanja najvažniju ulogu u razvoju uz nezaobilaznu poljoprivredu i turizam odigralo gospodarstvo, po čemu je Prelog i danas središte Donjeg Međimurja.